I u nastavku emisije ćemo o turizmu. Naime, Međugorje kao turistička destinacija u velikoj neizvjesnosti bez potpuno otvorenih granica Bosne i Hercegovine. Posebno važan segment je dolazak Italijana koji su od postojanja tog turističkog mjesta glavni gosti. To potvrđuje podatak kako i godišnje dođe do 500.000, te njihovi hodočasnici pristižu tokom čitave godine. Kakve su prognoze za ovu godinu što se tiče turističkih posjeta? U nastavku razgovaramo sa gospodinom Željkom Vasiljem, voditeljem Ureda turističke zajednice u Međugorju iz Međugorja putem telefonske linije. Gospodine Vasilj, dobro vam jutro. Dobro jutro i pozdrav svim gledateljima BH televizije. Da li je bez otvorenih, potpuno otvorenih granica ovaj hercegovački gradić najveći gubitnik u Bosni i Hercegovini? Pa, vrlo, vrlo jedno delikatno pitanje. Zaista mi smo jedna mikro destinacija sa možda najvećim smještajnim kapacitetima u cijeloj ovoj regiji i zaista smo u jednoj vrlo neizvjesnoj situaciji jer smo isključivo oslonjeni dakle na turizam, u ovom slučaju ovaj naš hodočasnički i vjerski turizam, i u ovakvim okolnostima, evo ko što svi gledamo što se sve događa, zaista smo u jednoj vrlo, vrlo nezavidnoj situaciji. Ali evo da ne bude tako pesimistični, evo sa prvim danom mjeseca lipnja, dakle ipak je otvorena granica barem prema ove tri države u našem okruženju, tako da mi evo već za ovaj vikend očekujemo prve časnike Hrvatske. Međutim, ono što ste vi kazali za dalji razvoj turizma u bilo kom obliku, neophodno je otvoriti granice i to bez ikakvih ograničenja. To je ono ključno za nas u turizmu. Nikakvih ograničenja ne smije biti na granici. Ukoliko se ostave bilo kakve dodatne mjere kontrole, nadzora i nekih drugih epidemioloških varijanti, to će u velikom onemogućiti slobodan protok ljudi preko granica. Zato smo mi na neki način ovako u iščekivanju i nadamo se da će i naša vlada po uzoru na Evropsku uniju pratiti taj trend otvaranja međusobnih granica. Pa se tako nadamo, ako Evropska unija među se oko 15.6. kao što se najavljuje otvori svoje granice, eto, nadamo se da će i naše vlasti odgovoriti na sličan način. To bi onda nama zaista dalo jednu nadu da se može vratiti jedan značajan broj gostiju u Međugorje tijekom ovog nastupajućeg ljeta i jeseni. U suprotnom ćemo zaista onda biti ograničeni samo na maltene domaće naše goste. Ali kažem, ajde, nadati se da će se stvari odvijati u jednom pozitivnom smjeru i da će se nam okolnosti u Bosni i Hercegovini i oko Bosni i Hercegovine dozvoliti da se dakle granice otvore, tako da bi se onda moglo govoriti o nekakvim rezultatima u ovoj godini. Ali kažem, sačekat ćemo i gledat ćemo i pratit ćemo sve što će se dešavati. Nedavno ste istakli da broj ljudi koji se na trodnevnom obilježavanju godišnjice Gospinog ukazanja kretao oko 100.000 ove godine je neostvariv. Jeste li dalje pri tom stavu? Pa naravno moramo biti i realni i objektivni. Teško će biti takve, inače su to naši uobičajeni rezultati kad je obljetnica u pitanju, tako da nama ništa to posebno ne znači, to smo imali gotovo svake godine taj približan broj. Međutim, ove godine je nešto sasvim drugo u pitanju, tako da će to biti značajno manji broj ljudi. I vjerojatno će se zadržati na isključivo našim domaćim ljudima iz Hrvatske, možda i nešto iz Srbije i Crne Gore, jer teško je očekivati da će značajniji broj stranih državljana iz trećih zemalja ili dalekih zemalja doći za sljedeće 15 dana u Međugorje. Ali kažem, mi moramo biti istrpljivi i nadati se, kažem, da će se stvari polako slagati onako kako to za ovu branšu je najvažnije. To znači slobodan protok ljudi i roba. I to će onda nama sigurno garantirati dobar nastavak u sljedećem dijelu godine. Koliko su, evo, prema vašem mišljenju, generalno mjere države pomogle, evo, prije svega kada konkretno govorimo o ugostiteljima, da prežive ovaj period pandemije?
Pa to je sigurno dobro došla mjera koja će djelimično, dakle, pomoći da se premosti ovaj period od 2-3 mjeseca. Međutim, već je izvjesno da te mjere neće biti dostatne i da će se morati, baš po uzoru i na mjere drugih država u okruženju, ići sa nekim dodatnim setom mjera, baš da se ovaj sektor uslužnih djelatnosti, turizma, transporta i sličnih djelatnosti još dalje podupre dok se sve ne stvore nekakve normalne okolnosti za njihovo poslovanje. Tako da kažem, mi pozdravljamo ove mjere vlade, ali sigurno da one neće biti dostatne da se spriječi masovno otpuštanje radnika. Evo, mi ovdje imamo takve probleme, ali evo, u kontaktu sa našim ljudima koji imaju svoje ugostiteljske objekte, smještajne objekte, smo zaista na neki način apelirali, a i oni sami su svjesni da treba pod svaku cijenu sačuvati ljude, pogotovo ljude koji su vam važni u vašem poslovnom ciklusu, i oni će učiniti sa svoje strane sve da se premosti i da se ljudi ne šalju na burzu za zapošljavanje. Ali kažem, već je izvjesno da će trebati i od 6. mjeseca jedan set mjera od strane države po ovom pitanju da bi se, kažem, spriječio, kažem, masovno otpuštanje radnika. Ali kažem, evo, nadamo se da će se naći načina i da će se to također uraditi po uzoru na zemlje u okruženju i da ćemo ipak uspjeti premostiti ovo kritično razdoblje. Gospodine Vasilj, u svakom slučaju, u nadi, evo, kao što ste vi rekli, da ćemo premostiti ovo kritično razdoblje, mnogo sreće i uspjeha u predstojećoj turističkoj sezoni. Hvala vam što ste se javili za Jutro za sve. Hvala i vama.